Voziti toga čovjeka krhkoga tijela i ogromne duhovne snage. Iznimna je čast, rekli su opisujući Svetoga Oca odabrani članovi zrakoplovne posade Croatia Airlinesa. Sveti Otac je toliko dragi i divan putnik da u principu sve se rješava pogledima i mislim nije zahtjevan, čita svoju literaturu tijekom leta. Njegova neposrednost i ljudskost očaravaju, dodaje voditelj kabine zrakoplova, koji je Svetom Otcu bio na usluzi tijekom leta. U jednom momentu je bila prilika, Sveti Otac me je pogledao, ja sam se kleknuo ovako do njega i imao sam tu čast da mu se predstavim, jel, i da sam rekao da se zovem isto kao i on. On me je pogledao, potakšao po ruci i to je bilo to. Jel. Ja sam letio sa Svetim Otcem do Osijeka i natrag. Kakav je vaš dojam o Svetom Ocu? Prođu vas trnci, onako, ugodni trnci, poseban. I trebamo biti svi zahvalni da ga uopće imamo. Prije današnjega leta s Krka za Zadar, drugi je pilot na pitanje je li uzbuđen, odgovorio. Znate da jesam. Evo, mogu vam reći da sam noćas malo slabije spavao nego inače, uzbuđenje je definitivno prisutno. Rijetke su prigode zapravo da kompanije posebice sa ovakovim kratkim životnim vijekom imaju prigodu voziti Svetoga Oca, evo već treći put se to dešava Croatia Airlinesu. To nam je posebno priznanje i posebna privilegija. Dosta su u tome uživale Alitalija koja vozi Svetoga Oca uvijek iz Vatikana na njegove pastoralne pohode i Lot kojim je često se vozio kada je dolazio u svoju domovinu Poljsku. Sveti Otac istinski je građanin svijeta, a sudeći prema tragu koji je ostavio u srcima onih koji su ga pratili i njihov najdraži putnik. I bilo je to sve za večeras, sutra sam ponovo zajedno, hvala vam i laku noć. Zbog velikog zanimanja gledatelja, ponovno prikazujemo dokumentarnu seriju Ivan Pavao II. Od Berlinskog zida do jubileja. U 14 nastavaka serija prati vjersko i političko djelovanje Svetog Oca od 1988. kad se u Europi počinje urušavati komunistički poredak, pa sve do danas.
dobrodošli sveti oče u Zadar i nadbiskupiju Zadarsku. Ovaj vjerni narod pozdravlja vas glasom i srcem, gromoglasnom pjesmom, snažnijom od one koju su naši pređi 1177. godine pozdravili u ovome gradu vašega prethodnika papu Aleksandra III. Vaš pastirski dolazak, sveti oče, u Zadar, za nas je znak vaše ljubavi prema nama. U vama vidimo Petra koji utvrđuje svoju braću u vjeri. Želim vam također danas reći da još uvijek nosimo rane iz minulog 20. stoljeća, koje je sa svoja tri rata ostavilo ozbiljne posljedice na ljudima i na sakralnim objektima. Tranzicijske teškoće zajedničke s narodima istočne i srednje Europe nisu male. Izazovi potrošačkog mentaliteta uvelike su nazočni u našem društvu i ova mjesna crkva snažno ih osjeća. Vi, sveti oče, već 25 godina otkada ste na Petrovoj stolici, govorite neumorno o novoj evangelizaciji. Mi danas ovdje pred vama možemo svjedočiti o njezinim plodovima. Imamo iskustvo koje vam možemo posvjedočiti. Vjeru propovjedanu od apostola, prenošenu gotovo 2000 u župnim zajednicama, danas produbljujemo i prenosimo putem starih i novih crkvenih pokreta koje vaša svetost prihvaća i potiče. U gradu ste, sveti oče, u kojem je na svakom koraku u sjajnim spomenicima umjetnosti vidljiva sinteza vjere i kulture. Po drevnom sveučilištu, prvom hrvatskom, otaca dominikanaca iz 14. stoljeća, i obnovljenom upravo ove sretne godine vašega pohoda Zadru, vidljiva je sinteza znanosti i vjere. Kršćanstvo je dalo dušu ovome gradu. Ovaj nezaboravni dan vašeg pohoda bit će izvor novih nadahnuća i poleta u životu ove mjesne crkve. Ovo je dan što ga učini Gospodin, radujmo se u njemu. Hvala, sveti oče, hvala, hvala.
završetku ovoga mojega apostolskog putovanja susrećem s vama, predragi vjernici Zadarske nadbiskupije i susjednih područja. Koji ste došli na ovaj forum u sjeni stolnice Svete Anastazije Sijemske mučenice. Okupismo se ovdje na molitvu šestoga časa. Moli za nas i budi nam zaisti zdajsnicom sada i uvijek i tebi koja si također Gospa velikoga hrvatskog krsnog zavjeta, kraljica svete, Svete Krunić, povjeravam danas sebe, zemlju ovu, svu i narod sav hrvatski. Ali dušo moja, u Rim. Želim još jedan put pozdraviti svakoga posebno i svima zahvaliti. Hvala prije svega mojoj braći biskupima Hrvatske koji su me primili i pratili u svojim mjesnim crkvama. U kojima sam se mogao diviti njihovoj životnosti i njihovoj apostolskoj revnosti. U srcu su mi ti trenuci zajedništva. Hvala državnim vlastima. Posebno gospodinu predsjedniku Republike. Zahvalam sam im za sav trud uložen u pripremu i tijek ovoga mojeg pohoda. Hvala također odgovornima za sigurnost. Hvala
djelatnicima sredstava društvenoga priopćivanja i hvala svima koji su na razne načine više ili manje uočljive surađivali kako bi ovo putovanje u potpunosti uspjelo. Posebna hvala tebi, ljubljeni puče Hrvatski, posebna hvala tebi, ljubljeni puče Hrvatski, koji si me dočekivao raširenih ruke i srca otvorena po ulicama Dalmacije. Sama Dalmacije, Slavonije i Kvarnera. Sjećam se vaših patnji uzrokovanih ratom, što su još uvijek vidljive na tvojemu licu i što se odražuju na tvojemu životu i blizu sam svime koji podnoše tragične posljedice tog rata. Poznata mi je, međutim, tvoja snaga, tvoja hrabrost i tvoje uvanje. I siguran sam da će ti ustrajno zalaganje omogućiti da jednom i ti ugledaš bolji dan. Hvala i tebi, mladeži Hrvatska.
Hrvatska, neka te Bog blagoslavi. Zemlju Hrvatska, Bog te blagoslavlji. Buket cvijeća predaje Katarina Mustač, učenica petoga razreda Papi. Časoslov opatice Čike uručili su svetome ocu bračni par Mirela i Ljubo Zupčić iz župe Srca Isusova na Voštarnici iz pokreta Fokolara u Zadru. Županija Zadarska darovala je repliku paške čipke uokvirenu na bordo pozadini sa zlatnim fragmentima, rađenu prema nacrtu s početka 20. stoljeća.
planti vedem od zavjetnih svijeća. Majčinoj suzi nikad ne izbljedi sjaj. Pjesma nek pamti, nek se u molitvi sjeća, radost objavi, mira i ljubavi taj. Hrvatska ti kliče hvala, pjesma k nebu nosi glas, kad te je u suzi zvala, come.